Samobor uskoro dobiva poduzetničko središte vrijedno više od 21 milijun kuna. Osnovna škola Antuna Augustinčića bogatija za 25 novih prijenosnih računala. Počelo prikupljanje starog papira u osnovnim školama Zagrebačke županije. Najuspješnije škole čekaju vrijedne nagrade. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Samoborskom bunkeru predstavljen je važan projekt Mali Tehnopolis Samobor. Zahvaljujući sredstvima Europske unije, rekonstrukcijom zgrada bivše vojarne stvorit će se višenamjensko središte poduzetničkog razvoja Zagrebačke županije. Mali Tehnopolis, vrijedan više od 21,5 milijuna kuna, zamišljen je kao poduzetnički inkubator i pružatelj poduzetničkih potpornih usluga. Mali Tehnopolis Samobor, odnosno mjesto gdje snovi malog poduzetnika postaju realnost, projekt je grada Samobora, Zagrebačke županije i poduzetničkog centra Samobor koji bi trebao zaživjeti do 1. lipnja 2020. godine. Glavni ciljevi projekta su da ovo postane najmoderniji 3D tehnološki park u regiji. Nalazimo se ispred zgrada koje će uskoro krenuti u proces rekonstrukcije i koje će biti dograđene i u kojoj će se nalaziti budući prostor Malog Tehnopolisa Samobor, dakle mjesta gdje će upravo mladi inovatori, svi oni poduzetnici koji žele realizirati svoje ideje, moći pronaći prostor. Ovo je jedan od projekata koji su iznimno bitni za Zagrebačku županiju. Ovo je jedan novi vid pomaganja poduzetništvu iz razloga što mladim poduzetnicima pružamo ruku i pomažemo im u trenutku kad im je to najbitnije. Na primjeru Mate Rimca imamo slučaj gdje sva sreća da je imao početni kapital, da je imao određenu logistiku kako bi postigao ono što je postigao, s čime se cijela Hrvatska danas hvali, ali imamo na stotine mladih ljudi koji imaju želju, imaju volju, ali jednostavno nemaju sredstva, nemaju logistiku, nemaju savjetodavne određene institucije koje im mogu pomoći i iz prve ruke dati sve moguće savjete, sve financije koje su im potrebne u tim najtežim trenucima kad treba učiti hodati. Jedan od inicijatora ovog projekta, Zlatko Herček, naglasio je kako je ovaj projekt direktan doprinos gospodarstvu. Mislim da je dobro da se pokreće gospodarstvo jer slušamo samo o infrastrukturi, pogotovo društvenoj infrastrukturi, komunalnoj infrastrukturi. Ovo je direktan doprinos gospodarstvu i dobro je da i ostali gradovi pokreću određene takve male centre, start-upove, a Samobor bi trebao obzirom na lokaciju, obzirom na blizinu grada Zagreba postati, ja bih rekao, jedan trus mozgova ovdje koji bi mogao itekako pomoći ostalim gradovima i općinama na području Zagrebačke županije. A veliku korist i prednosti ovog projekta istaknuli su i prepoznali upravo oni za koje on je namijenjen, mladi inovatori i oni koji to žele postati. Evo, mislim da je novi Tehnopolis, taj Tehnopolis Samobor, mislim da je to jedan projekt koji također treba gradu Samoboru. Mislim da je potreban i mladim učenicima s dobrim idejama jer nudi širok spektar tih novih zanimanja, znači tipa aditivne tehnologije. Kad već spominjemo te aditivne tehnologije, mi smo, kao što ste i spomenuli, mladi inovatori. S tim našim projektom Znanstvena podmornica također već smo i koristili te aditivne tehnologije, tako da smo mi već dosta upućeni u to, ali mislim da je to jedna dosta zanimljiva stvar koja sigurno djecu i mlade bi mogla zainteresirati. Ovim projektom unaprijedit će se ponuda poduzetničkih potpornih usluga kako u gradu Samoboru, tako i u Zagrebačkoj županiji. Učenici osnovne škole Antuna Augustinčića od sada će informatiku učiti na novim prijenosnim računalima. Novu informatičku opremu financiralo je Ministarstvo obrazovanja, a suvremena tehnologija zamijenila je onu staru čak 12 godina. Osnovna škola Antuna Augustinčića dobila je novu informatičku opremu. Sredstva za nabavku 25 prijenosnih računala u vrijednosti 60.000 kuna osiguralo je Ministarstvo obrazovanja, a nova oprema već se nalazi u učionicama i spremna je za osnovnoškolce. Prije nismo imali toliko računala, ono što je i bilo polih nije valjalo, tako da su učenici morali i u paru raditi na jednom računalu, što naravno da onda otežava cijeli nastavni proces. Ovako će svaki učenik, odnosno sada svaki učenik ima svoj laptop na kojem radi, učitelji mogu pratiti rad svakog pojedinog učenika. Do sada su učenici bili primorani raditi na računalima starim 10 godina kojih nije bilo dovoljno za sve. Znanja informatike bit će lakše usvajati na novim tehnologijama.
Brže je, lakše je učenicima, lakše je i nastavnicima i oni su jako zadovoljni, tako da djeca sad doista rade na onome što se u današnjoj nastavi treba koristiti, a ne stara računala. Znamo kako informatička računala, odnosno cijela informatika ide velikom brzinom, ta tehnologija, i teško ju je pratiti, a na starim računalima onda raditi neke nove stvari je bilo nemoguće. Na zadovoljstvo profesora, ali i učenika, drugo polugodište započinje radom na novim prijenosnim računalima na kojima mogu izvoditi informatičke zadatke današnjice. U osnovnim školama Zagrebačke županije ponovno je započeo projekt prikupljanja starog papira. Škole koje će do 15. lipnja prikupiti najviše papira dobit će novčane nagrade, izlet i komplet interaktivnih pametnih ploča. Ovom akcijom nastoji se educirati najmlađe o važnosti recikliranja, a valja spomenuti da su učenici zbog ove akcije od sječe spasili gotovo 14.000 stabala. Za proizvodnju jedne tone papira potrebno je 20 stabala i čak 200.000 litara vode. Zato je vrlo važno reciklirati papir, jer se time čuvaju šume, štedi energija i smanjuje onečišćenje prirode. To dobro znaju i učenici područne škole Pojatno, koji su već nekoliko puta nagrađeni za svoj doprinos zaštiti okoliša. 15. siječnja počeo je novi ciklus prikupljanja papira Zagrebačke županije i tvrtke Unija Papir. Tada čuvamo okoliš i imamo puno više kisika. I tekako se dobro nauče reciklirati. Ja mislim da više ni jedan papirić ne padne nigdje osim u kutiju za papir ili evo u ove naše najnovije spremnike. Mislim da ih učimo od malih nogu, znači od kad oni uđu u prvi razred pa do kad izađu iz škole, nadam se da i dalje. I oni i njihovi roditelji i cijela rodbina skupljaju sve što je papirnatog porijekla i donose tu k nama u školu. Osim edukacije, učenici su nagrađeni opremom koja im olakšava učenje. Ova interaktivna ploča samo je jedna od nagrada koje su dobili. Nama je ovo već zaista tradicionalno, mi već 10 godina skupljamo, ali zadnje 2 godine smo u samom vrhu, a zadnjih 5 godina, u stvari od kad je uopće pokrenuta akcija u Zagrebačkoj županiji, smo među prvih 10 škola po uspješnosti. Dobili smo puno lijepih nagrada, uglavnom je to informatička oprema koju dobivamo, računala, projektori i 2 pametne ploče. Razveseli nas svaki takav poklon, zato što nam obogati našu nastavu, jer su malo to prevelike cifre. Sami se to ne bi mogli kupiti. A cijeli proces prikupljanja papira vrlo je zabavan i ujedinio je mjesto. Recikliraju svi, od onih najmlađih pa sve do najstarijih. Veseli nas što smo cijelo selo i okolicu uspjeli angažirati da nam pomažu. Pozivamo sve da nam i dalje donose svaku količinu koju skupe, jer i najmanja kila nam može dobro doći. A ujedno učimo i djecu o važnosti čuvanja okoliša, o ekologiji, očuvanju šuma i sve ono što nam je za budućnost bitno. Papir će se prikupljati do 15. lipnja, a istaknimo podatak da su županijski učenici ovom akcijom do sada spasili oko 14.000 stabala. I stigli smo do kraja današnjih vijesti. Najnovije informacije gledajte sutra u 17.30, a do tad lijep pozdrav!